Opet jedno pitanje, osoba koja okrenula je se vjeri, počela je klanjati, prije toga, prije toga je imala loše društvo, e sada dolaze mi ružne misli, protiv vjeri, počnem se želudac mučiti od straha e, i tako imam loše snove, šta je savjet? Savjet je kao i na prethodno pitanje koje je postavljeno, insan treba da poduzme sve što je do njega. Kada je u pitanju učenje jutarnjeg večernjeg zikra, obavljanje namaza, ostavljanje grijeha, čuvanje svoje kuće od svega nečega što bi spriječilo dolazak meleka u kuću, od čega su slike živih bića na, na zidovima, muzika, duhan, figurice, kipovi, sve te stvari čovjek treba da eliminiši svoje kući nakon toga ako ima potrebu da ide i kod liječnika i da se savjetuje i da uzme neku terapiju a isto tako i da ide znači i kod osoba koje ispravno uče rukiju liječe kuranom samo bez ikakvih zapisa